Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, dragi naši gledatelji i poštovani pratitelji, lijep vam pozdrav na početku emisije Aktualno. Danas je ova emisija intervju s povodom. U našem je studiju beogradski nadbiskup monsinjor Stanislav Hočevar, hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Vas da zahvaljujem na pozivu, na pozdravu, želeći vam sve dobro. A koji je to povod? Nadbiskup Hočevar navršava 75 godina života. Rođen je 12. studenog 1945. u selu Jelendol, župa i općina Škocijan kod Novog Mesta u Sloveniji. Školovao se u rodnom mjestu, zatim u Križevcima i u Rijeci. Od 1960. godine pridružio se Salezijancima. Studij teologije završio je u Ljubljani i svećenik je od 73. Bio je na odgojiteljskim i upraviteljskim službama u svojoj salezijanskoj zajednici, predsjednik konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica u Sloveniji, autor je i više knjiga. Papa Ivan Pavao II. 25. ožujka 2000. godine imenovao ga je nadbiskupom koadjutorom u Beogradu, a za biskupa je posvećen dva mjeseca kasnije, dok je službu nadbiskupa preuzeo u ožujku 2001. U dva mandata bio je i predsjednik nekadašnje biskupske konferencije, danas poznate pod imenom Međunarodna biskupska konferencija svetih Čirila i Metoda, i od 2002. godine član je Papinskog vijeća za promicanje jedinstva kršćana. Mi ćemo govoriti ne samo o njegovih 75 godina života, nego i o tome koje će dimenzije poprimiti proslava 75. godišnjice života našega gosta, monsinjora Hočevara. Krenimo od vašega života, od ovih 75 godina. Kako biste saželi sve što ste proživjeli u crkvi, oče nadbiskupe, i što vas je najviše obilježila? Tokom svih 75 godina. To nije tako kratko razdoblje. Sigurno me je najviše obilježilo ovo. Prvo, da nisam nikada susreo svoga oca, jer je bio odveden i vjerovatno ubijen prije moga rođenja. Mi u našoj obitelji, pod vodstvom majke, uvijek smo se molili, to je nešto veličanstveno, za ubicu, kako kaže majka. On je mnogo veći siromah nego mi, jer on je učinio zlo, a mi velikodušno podnosimo. Dakle, to me je sigurno opečatilo. Zatim susret sa Salezijancima koji su došli u našu župu. Ako sam iskren, prije nismo osjetili toliko ljubav Božju do nas. Kad su došli Salezijanci, na jedan put su postali magnet. Dakle, i oni su mi omogućili da sam postao Salezijanac. U svakom pogledu i trebam se njima zahvaliti. Svakako, treće je da sam u to vrijeme, prije nego sam postao provincijal dva puta, bio 4 godine u Austriji, Koruška, gdje su Slovenci, dakle, brinuo tamo za naše ljude. I u ono vrijeme tvrdo komunizma, ja sam tada živio ipak u jednom otvorenom društvu i tako mogao bolje upoznati Europu. Toliko više jer sam u to vrijeme onda propovjedao i misije u Kanadi i dakle nekako se susretao sa tolikim našim izbjeglicama koji su mi pripovjedali sve o Drugom svjetskom ratu. I dakle, kada sam završio taj drugi mandat, ja sam inače već kao bogoslov, kao mladi svećenik htio ići u misije, ali su me uvijek na neki način moji poglavari zamolili i kod vrhovnog poglavara posredovali da sam ostao kući. Onda je došlo to što je došlo da Sveti Otac mene poslao u Beograd. Ali to su one točke koje su me najviše obilježile u mom životu. No, ove epizode koje ste podijelili s nama iz osobnog života i nedostatak oca, ali i ulogu majke, možda malo manje javnost poznaje, pa me utoliko više zanima koliko je važan odgoj u molitvi i u praštanju. Rekli ste da ste stalno molili da Bog se smiluje zapravo ubojici koji je ubio vašeg oca. To je jako utjecalo na mene, toliko više jer u tom prvom djetinstvu mladosti čovjek ne razumije. Ali kada sam kasnije
i to je mene jako obilježilo. Kad sam bio u novicijatu Salezijanskom, onda sam ja prvi put gledao televiziju i prvi put sam je gledao upravo kada su se sada već Sveti Pavao VI i Patrijarh Atenagora u Gecemanskom vrtu poljubili. Dakle, to je sve to zajedno na moju mladu dušu tako utjecalo da sam uvijek obećao Bogu da ću koliko mogu raditi za pomirenje među ljudima i za jedinstvo kršćana. Jednostavno, ja ne bih mogao egzistirati ako ne bi te tematike bile predamno. S obzirom na tu vašu želju, oče nadbiskupe, nekako čini se da vam je i Sveti Otac namijenio misijsko područje iz Slovenije i sva ova iskustva koja ste imali i u Austriji, školovanje dijelom i u Hrvatskoj, pošli ste u Beograd i Beogradsku nadbiskupiju. Je li to za vas bilo svojevrsno misijsko i ekumensko područje? Svakako je to iskustvo meni jako pomoglo. Sada kada pričamo o misijskom poslanju, kako znamo, mogu i različito tumačiti. Nekima se ne sviđa, da bi rekli misijsko, u tom smislu jer kada govorimo o misijama, onda obično govorimo o tom prvom navješćivanju evanđelja. Sad ne možemo reći da u Srbiji bilo, ako gledamo manjinu katoličku, bilo većinu pravoslavnu koji su kršćani, dakle oni već imaju kršćanstvo. To i treba u tom smislu paziti da se ne bi dogodilo što se šale da je neki katolički biskup negdje u Rusiji, kada je u nekom selu otvorio crkvu, pozvao pravoslavnog biskupa, pa je rekao, evo, konačno je i ovamo došlo evanđelje. U tom momentu, kažu jasno, je pravoslavni episkop otišao. Dakle, u tom smislu ne bismo smjeli govoriti da je misijsko, ali jest zašto? Jer su ti naši vjernici često osamljeni. Katolici su jako raspršeni po čitavoj Srbiji i to se premalo poznaje. I mislim da i takozvane, sad ne znam da li se najbolje kaže, matične zemlje, ne brinu dovoljno za te katolike. Bilo Slovenija, bilo Bosna i Hercegovina, pa niti Hrvatska. I u tom smislu mislim da trebamo mi svi više pažnje posvetiti katolicima koji žive jako raspršeno unutar čitave Srbije. Toliko više jer je jako puno, kako mi to kažemo, miješanih obitelji, bilo u nacionalnom, bilo u konfesionalnom smislu. Zato u tom smislu se osjećam i pravi misionar i sigurno više nego neki ekumenski djelatnik, ja se molim, žrtvujem koliko mogu i svjedočim za jedinstvo. Mislim da je ovaj trenutak takav da je moguće samo to. Oče nadbiskupe, u ovih 20 godina vaše pastirske službe u Beogradu, koliko ste mogli učiniiti za katolike? Konkretno, evo, čini se da su zapravo Hrvati većina u vašoj nadbiskupiji. Moramo čak reći da sada, nažalost, ne najviše. Jer vi znate kakve su bile 90. godine, kada su se mnogi, što je razumljivo, maknuli iz toga. Jako je puno mješovitih brakova. Sigurno je tradicionalno gledano, nema nikakve sumnje, tako. Ali kažem da upravo to, da je toliko mješovitih brakova i vi znate da Hrvatima koji su u mješovitim brakovima sa Srbima nije njima uvijek lako. I zato, nažalost, zato mi je ova misija draga, da bi njima dali hrabrost, se premalo pomaže tim ljudima, ali bila je takva klima da su se teško izrazili. Zato evo, ja mislim da bi trebalo što više puta upravo tako razgovarati kao mi sada, na svim različitim mogućnostima, područjima, upravo da bi sve ohrabrili, da se nitko više ne bi bojao priznati svoje ili nacionalne ili konfesionalne pripadnosti. I osobito je teško bilo zbog toga, vi ćete razumjeti, jer djeca
ako su manjini i dolaze u školu gdje je većinski narod prisutan, koji će jezik govoriti. Dakle, to nije bilo uvijek lako. I zato, nažalost, moramo priznati da mnogi, iako imaju hrvatsko porijeklo, nisu tu barem usudili se javno iskazati. Mi inače znamo, recimo, koliko je i u samom Beogradu profesora univerzitetskih sa hrvatskim porijeklom, ali ipak ne nastupaju javnosti dosta jasno u tom vidu. A što, koji je razlog? Ono što rekoh, bili su 90. godine. Mislim na danas. Danas, da li se usude predstaviti kao Hrvati? Danas vi znate da svuda se opet malo zatvara. Bilo je drugačije, recimo kada sam ja došao u Beograd 2000. 2001. 2002. Osobito gospodin Đinđić je to na široko otvorio. Ali sada upravo zbog toga, jer vi znate dobro da dok sve republike nekadašnje Jugoslavije su lakše definirale svoj identitet, Srbiji to nije najlakše. I zbog svih tih pitanja mi znamo kako je došlo onda do rađanja Crne Gore, pitanje Kosova. Dakle, sve to stvara jedan veći intenzivitet traženja identiteta Srba i Srbije. I dakle, ovaj moment je u tom smislu nekoliko kompliciran da bi netko lakše izrazio svoju nacionalnu pripadnost, jer je viđen relativno brzo u tom društvu kao netko koji remeti već onako dosta tešku situaciju. No što vi kao nadbiskupa i vaši svećenici Beogradske nadbiskupije mogu učiniti za te ljude da oni ostanu svjesni svojega nacionalnog korijenja, ali i svoje duhovne pripadnosti katoličkoj crkvi? Evo, upravo vi znate da se ja trudim jako da što više nastupamo u medijima, ne zbog toga jer bi ja volio samo po sebi govoriti na medijima, ali mislim da je to jako potrebno. Toliko više jer su naši vjernici jako raspršeni i nažalost ne mogu biti uvijek povezani sa onim medijima koji su otvoreni za takav sveopći razgovor o svim vrednostima. Dakle, to je jedno. S druge strane, treba isto tu izričito reći, mi imamo u Beogradskoj nadbiskupi sve više svećenika sa čistim srpskim porijeklom, vjernika koji se isto tako smatraju, vjernika koji dolaze iz ostalih drugih mješovitih brakova, recimo jako puno Mađara, Slovaka, Čeha, Makedonaca, Albanaca i sada koji je njihov jezik. Zato evo zašto se je upravo kod nas toliko puta rađala želja i mnogi su htjeli ostati Jugosloveni, upravo da bi to čuvali. Ali evo mi zato sva naša glasila, sve naše novine i naši mediji su uvijek otvoreni osobito većinsko hrvatskom, ali i srpskom jeziku, jer moramo biti upravo kao crkva otvoreni svima. I mislim, recimo mi ćemo sada 24. ovoga mjeseca završiti našu dijecezansku sinodu na kojoj smo na 4 zasjedanja vrlo otvoreno razmišljali nakon što smo imali razgovore u svakoj župi gdje se isto lomilo upravo to pitanje. I mi moramo jednom velikom mudrošću, i to imamo u svojim zaključcima naše sinode, da ćemo skrajno budno čuvati identitet svakoga, ali biti ujedno otvoreni drugima. I upravo zato ja tako naglašavam ljubav do crkve. Samo ako smo stvarno jedno u crkvi i ako imamo pravi odnos do crkve, onda se u toj crkvi, zajednici koja se razumije, svatko osjeća u svojoj kući i stalno, najviše koliko možemo, promičemo upravo to da mi govorimo u svim tim našim jezicima. I mislim da je to najvažnije,
jer svaka getoizacija ne omogućuje napredak toliko više, što možda drugi ne znaju, mi smo u strašno teškim, recimo, financijskim situacijama i znamo da samo koliko smo sposobni što bolje komunikacije sa svima, ali ne krijući svog identiteta, naprotiv, cijeneći ga, ali ujedno otvoreni drugima, samo tako možemo svestrano ili, kako se danas voli reći, integralno napredovati. Prostite, oče nadbiskupe, koliko sada imate svećenika Beogradske nadbiskupije, a koliko vjernika, ono što vam je poznato? Dakle, sa mnom nas je 24 svećenika. I to osim Hrvata, Slovenaca, imamo trojicu Srba, sada više bogoslova koji dolaze iz Hrvatske, onda imamo Slovaka, Poljaka, Ukrajinca i tako dalje. Što se tiče samih vjernika, dozvolite mi da neću tako točno odgovoriti. Ne zbog toga jer bismo se ili bojali, ali kod nas je jako velika poteškoća, recimo prvo ova. Mnogo Albanaca iz Kosova, koji praktično žive u Srbiji, ali za osnovne sakramente, time hoću reći osobito krst, krizma, vole se vratiti, pa i vjenčanje na Kosovo. Sada sve manje, tako da evo oni se sve više i više uključuju. Isto tako imamo dosta fluktuacije naših vjernika. Naprimjer, Beograd je velik problem. Do sada je velika većina naših vjernika katolika živjela u centru. Budući da sada centar više nije privlačan, sve ide preko Save, u Novi Beograd. A vi to znate da je već i druga biskupija i druga tradicija. Ali evo, okruglo bismo mogli mirno reći da je nešto iznad 27.000 katolika unutar naše nadbiskupije. Ako vi, jasno, pregledate kako je točno popisima, nećete toga naći. Zašto? Recimo, ja sam, kada su bili popisi stanovništva, sa tolikim razgovarao i znam. I samo iz jedne župe pronašao sam 12 njih koje nije niko pitao što su po nacionalnosti, što su po konfesionalnosti. A i mnogi, nažalost, iz tih razloga o kojima govorih prije, nisu htjeli sami izaći i vrlo svjesno iznositi, ja sam po nacionalnosti to i to, po pripadnosti crkvi to i to. Malo prije ste u razgovoru spomenuli da bi matične zemlje trebale možda više pomoći. Evo, otvoreno ću vas pitati, oče nadbiskupe, što bi Hrvatska trebala učiniti za Hrvate u Srbiji? Prije svega, gledajte, za mene kao biskupa, meni je žao da mnogi gledaju, sada je biskup Slovenac i tako dalje. Ja uvijek stvarno gledam da sam biskup. Upravo zato, od prvog momenta svog boravka u Beogradu, svaku molitvu završavam sa pozivom Mario, Majko Crkve. Upravo da bi taj duh crkve širio. Za mene je prije svega teško da unutar čitave Srbije, to nije primarno na području moje nadbiskupije Beogradsko, nego recimo Vojvodini. Imate Hrvate, Hrvate koji su jače povezane Hrvatskom, druge koji jasno nemaju te povezanosti zbog tradicionalnih razloga, onda vidite da tako različite interpretacije oko Bunjevaca, oko Šokaca i tu nema dovoljne komunikacije. Prije svega zadaća je nas biskupa da bismo o tim pitanjima više razgovarali, osobito sada kada toliko mladih odlazi, toliko više, svima je poznato da Mađarska vrlo rado podupire svoje, a danas se nije teško mađarsko ni naučiti. I dakle, ja osobno sam toga stava da moramo više pomoći svim tim ljudima da bi ostali tu. Neki među nama govore, neki idu tamo gdje će biti lakše. Ja osobno mislim da ne smije biti novac jedini
kriterij, jedino mjerilo za odgoj za mlade. Dakle, prije svega među nama više komunikacije, drugo, ja osobno se uvijek zauzimam da bi bilo više susretanja među biskupima, kao što je Hrvatska i Bosna i Hercegovina, tako analogno, ne može se svejednako, bi bilo korisno da bi bilo više razgovora i među biskupima iz Hrvatske, iz Srbije i obrnuto. I kao što, i to mi je drago, da Hrvatska tako pomogne, jasno, prema svojim mogućnostima Hrvatima u Bosni i Hercegovini, bilo bi dobro, poželjno da se tako pomognu i u Srbiji. Ali jasno da se pomogne više u Vojvodini, kod nas u našoj nadbiskupi, jer nas je malo. I vi znate, gledano stranačko, političko, tamo gdje ih je malo, postanemo svi irelevantni. Kad smo već kod ovih osjetljivih pitanja, dakako da javnost očekuje, oče nadbiskupe, s obzirom da dolazite iz Beograda, da postavim i pitanje odnosa Srpske pravoslavne crkve prema Hrvatima katolicima i prema onome što čini katolička crkva preko vas. Koliko im je, recimo to tako, drago što čuvate identitet i naš jezik i kažete i glasila su tu i želite ljude vratiti onome gdje su njihovi korijeni, koliko je to sada dobrodošlo? Kako god i što god učinio, nikad ne možemo zadovoljiti sve. Gledajte, ako govorim hrvatsko, i to ja uvijek na bogoslužju, onda oni koji nisu Hrvati su nezadovoljni. U javnosti ja obično, jer smo u Srbiji, govorim srpsko, drugi nisu zadovoljni. Jedan dio iz srpskog klera govori, ako bismo mi započeli, recimo, više u srpskom jeziku ili čak ćirilici, onda se nam predbacuje da želimo pokatoličaniti ostale koji, dakle, to nisu. Dakle, mi nikako ne možemo udovoljiti svima i svatko koji je u Beogradu nadbiskup zna da će uvijek biti razapet na križu što god učinio. Osobito koliko više će izgrađivati crkvu, zajednicu svih, uvijek jasno će se netko osjetiti po tom nacionalnom vidiku manje prihvaćen. Koliko smo učinili na tom području, svakako svi mi premalo. Evo, ja od prvih godina sam započeo inicijativu da bismo morali više studirati zajedno povijest. I moram reći da izvanična Hrvatska, izvanična Srbija nije bilo za to. Iz više razloga, što se isto razumije, događaji su još previše jaki, intenzivni, kažu da bismo mogli to dobro proučiti. Ali upravo vidite, dok povijest integralno ne proučavamo, izvukli su se ti veliki primjeri, kao što ćemo još govoriti, i svatko, ne da bi dobro proučio čitavu stvarnost od, da tako kažem, Prvog svjetskog rata koji jako utječe, sve ono što se je događalo između dva svjetska rata i Drugi svjetski rat, nitko to ne proučava, svatko onda unosi u te velike ličnosti, osobito iz Drugog svjetskog rata, svoje vizije. Zato je sada tako težak trenutak da je na neki način nemoguće razgovarati, jer nema dovoljno racionalnosti, nego samo su emotivni pristupi. Oprostite, ali za nas je i racionalno i povijesno, ali emotivno pitanje, pitanje blaženog Alojzija Stepinca, oče nadbiskupe. Naravno da ste očekivali ovo pitanje, dolazite iz Nisam Beograda. Nisam posebno očekivao, ali nema problema. Molim vas, evo, recite, što vi kao predstavnik katoličke crkve u Srbiji možete učiniti za istinu Alojziju Stepincu? Spominjete povijest, spominjete da se puno toga emotivnoga događa i tako se pristupa nekim događajima i osobama iz povijesti. Za nas je Alojzije Stepinac
stijena za koju se drži hrvatski narod u Hrvatskoj, ali i u Bosni i Hercegovini i u iseljeništvu, a svjesni smo činjenica da iz Srbije dolaze različite teorije, zavjere, različite podvale i od strane onih koji kažu da su povjesničari, ali i od strane crkvenih predstavnika. Kako vi na to gledate? Ja gledam upravo tako na to kao što rekoh prije, da je veliki nedostatak sviju nas da nismo sve proučili. I sada, nažalost, se premalo racionalno pristupa tom pitanju. I u vašem pitanju nisam dobro razlikovao da li ste blaženog Alojzija Stepinca stavili unutar crkve ili samo unutar naroda, kakav ste taj odnos, kako ste ga zabilježili. Ja kao čovjek crkve, kao katolik, ja imam možda bolje osjećaje i uspomena na njega nego vi. Moj najbolji prijatelj koji me nekako odgajao, dok sam bio u osnovnoj školi, bio je na sahrani Alojzija Stepinca, živo se osjećam svega toga što je bilo kazano. Dobio sam njegove relikvije koje su na časnom mjestu. Moja je tradicija takva da ja svako jutro, prva moja stvar što učinim je da se pomolim i se dotaknem tih relikvija. Međutim, velikim relikvijama je i blaženi Alojzij Stepinac. Dakle, tu nema nikakve sumnje. U prvim godinama moga služenja, ja sam više puta zamolio upravo crkvu u Hrvatskoj, kada sam vidio kakav je odnos mnogih stanovnika Srbije do blaženog Alojzija Stepinca, da bi tko došao, da bi nam tumačio. Toliko više, jer ja ne mogu znati, a tko, vidim da i sada mnogi ne poznaju dobro čitavu povijest. Nažalost, u tim prvim godinama traženja ja nisam dobio podršku oko toga i moram reći da sam malo onda stao u tom smislu, gledajući toliko više jer su se čitave konstelacije mijenjale da će to samo po sebi doći do pravilnog rješenja. Tu moram reći da je došlo nekoliko puta do nesporazuma upravo zbog medija, kada sam ja u toj želji od prvih godina moga boravka u Beogradu, vidjevši kako je ta povijest prepletena, koliko je emotivnih pristupa, a ne racionalnih, i kada sam počeo promicati da bi se povjesničari susretali, sistematsko to rješavali, i budući da i tu nisam dobio odgovora, ne sa jedne, ne sa druge strane, dakle, to je bio razlog zašto se ja onda nisam više toliko bavio tim pitanjem. Ali sam uvijek i jednu i drugu stranu poticao na taj studij i na taj razgovor. Koga, moramo priznati, nema dovoljno. I dakle, moje je samo jedina želja. I kao što mi molimo, blaženi Alojzije, pomogni nam da ubrzamo dijalog, da pronađemo putove da više surađujemo. Naime, i to je ono što ja moram tu reći, a što se možda svuda premalo shvaća. Mi ne smijemo pristupati tom susretu između Hrvatske i Srbije po kriterijima zapadnog svijeta, gdje je povijest shvaćana mnogo drugačije. To su neki događaji jedan za drugom i možemo zauzeti kritičnu distanciju, ocijeniti. Na istoku nema takvog shvatanja povijesti i toliko drugog. I vidite što je još za mene važno, a što me kao kršćanin jako boli. Nitko ne pita se zašto je došlo do šizme, do raskola. Kako nadvisiti taj strašan grijeh svih nas kršćana? A često toliko govorimo o jednom vidiku, a ne tom temeljnom vidiku
da nema jedinstva među kršćanima, čime sablažnjujemo čitav svijet. I dakle, ja molim sve da bi razumjeli, moja je strašno velika želja. Učinimo sve da bi tu elementarnu Isusovu želju, da bi bili svi jedno, da bi bili kršćani u ovome svijetu gdje je toliko izazova, spremni navješćivati Krista Gospodina. A sada se često dijelimo samo po tome što se je događalo u Drugom svjetskom ratu. Ja, kao što rekao sada nedavno jednom novinaru, u kojem je ponovno pitao, neću više na to pitanje odgovarati. Zašto? Jer sam 100 puta rekao kakav imam odnos, ali nije to jedino pitanje. Kako da ništa ne učinimo? Tko mene pita da li je uopće mogu živjeti? Kako je moguće da živimo kršćani i svi se tako hvalimo svojim imenom, a ništa ne učinimo za zajedništvo? Kako je moguće da mi se zaustavljamo samo na jednom pitanju, dok je toliko drugih egzistencijalnih pitanja? I vidite, ja vidim jedinu mogućnost u tom trenutku da unatoč tolikim teškim razlikama ipak gajimo prijateljstvo. Da prije svega kao ljudi bolje razumijemo jedan drugoga. Jer kad ja katolik govorim jezik i kad govori kršćanin, Srbin, istočnjak, izgovarajući ista imena, imamo potpuno različito shvaćanje. Kada ćemo doći do toga da ćemo moći govoreći, kad kažem jedan pojam, svi shvatiti isto. I zato je to za mene glavni izazov. Hvala vam lijepa na opširnom objašnjenju, ali vjerujem da razumijete da je pitanje blaženog Alojzija Stepinca u Hrvatskoj ne samo crkveno pitanje, nego i nacionalno. I utoliko su se mnogi prepoznali i u progonu kojega je nadbiskup i doživio, ali i u nepravdi. Međutim, i u snazi koja izvire iz našega blaženika svetoga života, pitanje sam vam zaista morala postaviti. Razumije se i meni je jako drago, ali evo ovo je odlična prilika, na primjer ja, budući da sam iz Slovenije, pokušam čitati sve crkvene novine, katoličke i ostale iz čitavog područja nekadašnje Jugoslavije. Evo ja bih sve pozvao, pokušajmo mi svi čitati i kako je to moguće da su tako različite interpretacije. Onda moje srce plače. I unatoč tome da vidimo da se u nijednom pitanju ne možemo dublje shvatiti, ja osmatram da je to vrlo važno. Ali, sa druge strane, kao što se ja svakog dana molim njemu, blaženom Alojziju, mislim da se i svi mole, i kada je crkva proglasila za blaženo, proglasila ga za sveca. On je svet. Jel' tako? Da li se možemo više moliti onda? I zato ja mislim da ne smijemo toliko snage namijeniti samo to, bude li stvarno zvanično, već da li mi njega nasljedujemo, da li njegovim duhom živimo, da li učinimo sve da bi tim pravim duhom i mi danas mogli živjeti. A sa druge strane, dozvolite mi, što je isto možda dobro, vi znate da i Beogradska nadbiskupija ima arhiv. Vi znate da je u ono vrijeme bio za vrijeme Drugog svjetskog rata u Beogradu nadbiskup Josip Ujčić, koji dolazi iz Pazina. Ali ako vi čitate njegova pisma, i to su jako opširna, i odgovore kakve je dobio iz Zagreba, vidjet ćete veliku razliku. Šta to znači? Da on koji je bio pastir tamo je jače osjećao problematiku tamošnju. Tako evo, i mislim da je nažalost bilo premalo proučavano kada se je kazus blaženog Alojzija Stepinca studirao. Ja ne znam da li su bili svi ti arhivi dovoljno proučeni. Zato sam ja i vašem, našem postulatoru govorio da bi već onda trebalo, po mom skromnom mišljenju, ja se ispričavam ako nisam dovoljno vješto to izgovorio, mnogo jači, bolji povijesni okvir. Kada bi tamo
u ono vrijeme bilo bolje sve predstavljeno, ja mislim da pola tih poteškoća ne bi došlo danas. Zato ja sam sam bio postulator, ja sam pokrenuo Sloveniju za nekoga koga su komunisti ubili i tako dalje, i zato znam kako smo se potrudili da smo pokušali dati širu tumačenju čitavog događaja Drugog svjetskog rata. Jer kao prvi kršćani nisu samo osuđivali one koji su ubijali, već dali do snage, do izraza svetost tih mučenika, tako moramo i mi danas pokazati, mislim, uvjeren sam, na širu stvarnost svega što se je događalo. Nije tu samo Drugi svjetski rat. Recimo, je sada nije dovoljno protumačen Prvi svjetski rat i sve što se je događalo. I budući da nije napravljene dovoljno refleksije, onda sigurno Blaženi Alojzij Stepinac ne može dobiti za sve stanovnike širok regija prave uloge. Evo, ja bih jako zamolio to. Oče nadbiskupe, kao član Papinskog vijeća za promicanje jedinstva kršćana, možete li nam reći zašto je papi važan Beograd? Naime, ove proslave u Beogradu nisu samo vaš 75. rođendan i 20 godina biskupske službe, nego i 25. godišnjica od objavljivanja enciklike Ut Unum Sint i 60. obljetnica osnivanja Papinskog vijeća za promicanje jedinstva kršćana. Na proslave 11. i 12. studenog dolazi prefekt, odnosno predsjednik Papinskog vijeća za promicanje jedinstva kršćana, kardinal Kurt Koch. Je li Vatikan možda želio ovakve obljetnice u Beogradu? Ne, nije. To je sve moja inicijativa. Kako znate, ja sam bio, rekli ste, imenovan 25. ožujka, blagovijest, kako mi kažemo, divno, na Mariju pomoćnicu, zaređen za biskupa, Marija pomoćnica, divno, ali bila je koronavirus. I mi smo namijenili da ćemo čitavu ovu godinu namijeniti tim pitanjima jedinstva, jer nije niti samo 25 godina enciklike da bi bili jedno Ivana Pavla, nego i Orientale Lumen, kada govori o istočnim crkvama. I ja sam bio apsolutno protiv toga da se što god obilježava 20 godišnica moga biskupstva ili 75 godina života. Jer ja sam uvijek bio vojnik crkve. Tamo sam gdje me crkva želi. Svima je poznato da sam ja htio biti u Africi, ali evo, nije bilo moguće, pa sam sada tu. I zato je to bila naša želja. Da vam kažem još više. Da li su nam pravoslavni, jasno ne svi, ali neki pravoslavni vjernici koji sada u našu blagovijest pišu o toj enciklici. I dakle, to je cvijet koji je izrastao na našem dnu. Još sada moram reći da se kardinal Kurt Koch zbog stoisto razloga jako boji doći u Beograd. Dakle, to nije nikakva inicijativa Beograda. Kao što nije, s druge strane, što mnogi misle u Hrvatskoj da je beogradski nadbiskup kako god inicijativo dao o Blaženom Alojziju Stepincu. To su ta kriva tumačenja. Ali, gledajte, mene to ne muči. Moram iskreno reći da sam jako radostan da mogu za jedinstvo, ja nikad ne upotrebljavam izraz ekumenizam, ste vidjeli, jedinstvo kršćana. Ja jako sam radostan da mogu mnogo trpjeti, jer samo to je put da se dođe do jedinstva. Dakle, to je tipična naša inicijativa, čime bismo izbjegli da se povodom moje 20 godišnjice biskupstva i 75 godina moga života govori o meni. Govorit će se o jedinstvu. Već je bilo prilike postaviti pitanje, je li Republika Srbija spremna prihvatiti papin dolazak? Evo, prije 2 godine o tome smo razgovarali i vi ste u razgovoru za naš radio ponovili da je velika želja pape Franje doći u Beograd. No, je li ga Srbija spremna primiti sada? Kako je stanje 2020. Gledajte, ja bih zamolio sve da ne bi u nekim malim događajima gledali prevelike stvari. Ako je došao kardinal, državni sekretar je došao isključivo za par sati da je blagoslovio novu malu kancelariju za našu biskupsku konferenciju. Veliki je grijeh da to već nismo prije napravili, i kako znate, ako bi bilo među nama mnogo više
suradnje već bi davno imali u Beogradu, upravo u kući sestara Milosrdnica. I to bi bilo jako dobro, ali upravo oni koji često govore za premalo suradnje, onemogućili su da bi evo bilo to što bi bilo najnormalnije. Kuća zagrebačkih Milosrdnica je pokraj aerodroma. Ali evo kasnije se je dogodilo to što se je dogodilo. Kao mnogo drugih inicijativa koje sam pokrenuo, dakle, kardinal nije došao da bi pripremao put, da Sveti Otac želi doći i je normalno. Zašto? Vi znate, njegova je doktrina pastoralna da posjeti one koji su na periferiji. I zaista, katolici koji žive u Srbiji, prije svega katolici, ali jasno i susret sa pravoslavnima. I nemojte reći da pitanje jedinstva kršćana nije danas najvažnije. Zašto je toliko zla u svijetu? Zašto je danas svijet podijeljen na istočni i zapadni blok? Zašto je toliko nesporazumijevanja? Zar nismo i kršćani za to odgovorni? I mislim da je papa onaj koji osjeća to. I jasno je, kad gledamo velike strateške ciljeve, onda često neki pojedinačni slučajevi ne mogu dobiti adekvatne pažnje. Zato ja mislim da je velika želja Svetog Oca da u tom trenutku, kada svijet stvarno stoji na jednom velikom raskršću, da je treba velika egzistencijalna pitanja postaviti na pravo mjesto. Gledaj, Sveta Terezija Velika, sad ćemo nju slaviti, je rekla: vremena su tako ozbiljna da nemam vremena da se brinem o tolikim malim sitnim stvarima. I mislim da je sada takvo vrijeme. Kratko pitanje, jeste li ikada s papom Franjom razgovarali o tim temama, o jedinstvu kršćana na našem prostoru? Direktno ne. Ja sam jedan od onih biskupa koji stvarno nikad ne tražim neke posebne audijencije. Sve vršim što je po mojoj zadaći. Mislim da stvarno predano služim u svojoj službi, ali se nađemo uvijek povodom generalnih zasjedanja Papinskog vijeća za jedinstvo kršćana i da je to uvijek bilo i prilike kratko razgovarati. Ne dugo, kratko. Recimo, više sam razgovarao još dok je papa emeritus Benedikt XVI bio kardinal, jer on bi trebao 2005. godine, kako znate, doći kao kardinal u Srbiju. Bilo je predviđeno da ostane čitavu sedmicu, čitav tjedan i da razgovaramo o svemu tome, ali eto, baš tada je papa Ivan Pavao II. Umro, nije došao, pa kasniti ne. Dakle, ja sve to nosim u srcu, ja imam, hvala Bogu, po Božjoj dobroti, jaku intuiciju i vidim što je ono centralno. I za kraj, s obzirom da je ovaj naš susret u prigodi vašeg 75. rođendana, kojega ćete proslaviti 12. studenog, oče nadbiskupe, što vas tada čeka? Po kanonskom pravu trebali biste predati ostavku. To ću ja učiniti, Sveti Otac će učiniti svoje. Ja ću po svojim snagama, tamo gdje će biti Božja volja, i dalje voljeti i služiti svojoj crkvi. Jeste li ikada zakoračili u Afriku, s obzirom da je Afrika vaša želja od uvijek? Nažalost, ne. To je i moja malo priroda. Naravno, idem uvijek samo tamo gdje moram ići, negdje bi sam birao. Za kraj ovog našeg susreta, što biste poručili slušateljima Hrvatskog katoličkog radija i onima koji nas gledaju putem video snimke? Što je važno u ovakvim teškim pitanjima koja smo i mi otvorili u ovom razgovoru, jedinstva kršćana, odgovornosti, nerazumijevanja, kako ostati Kristov dosljedan, pa čak i raspet, kao što ste rekli? Braći i sestrama u Hrvatskoj bi prije svega poručio ovo. Vi živite na izvanrednom, važnom, geostrateškom mjestu. Od braće Hrvata je u mnogo čemu zavisna i budućnost Europe. I zato su mi, sad to nije fraza, Hrvati tako dragi. Evo zašto se ja posebno svakog dana molim i molim svu braću i sestre da u tom trenutku nadiđemo tolike probleme.
rekoh na početku, zato iznesoh ono što je bila sa mojom majkom. Mi možemo samo, ako se više toliko ne obraćamo u prošlost, već naša kreativnost je u tome da otkrijemo nove putove za budućnost. Velikom kršćanskom ljubavlju, a to braća i sestre Hrvati mogu. Zato sam u godini 2013. kada smo upravo s tim razlogom u Nišu slavili 1700. godišnicu takozvanog Milanskog edikta, a sada se bliži 2025. godine, bit će 1700. godišnica prvog ekumenskog koncila sabora u Niceji. Danas još molimo tu vjeru, vjeroispovjed na misama. Evo, upotrijebimo te trenutke da bi u tim trenucima milosti Kairosa ipak zakoračili u budućnost. Ja zahvaljujem svima na strpljivosti, sve pozivam da se mole za mene, za Beogradsku nadbiskupiju i da znamo. Često je sveti maleni ostatak ima u povijesti spasenja važnu ulogu. Zato nemojmo gledati samo na velike, gledajmo koji put i na male. Hvala vam lijepo, oče nadbiskupe, za ovaj razgovor. Hvala lijepa vama. I iskrene čestitke za 75. rođendan. Ako je Božja volja, živjet ću na ovome svijetu, ako ne na drugome, što ću biti onda na cilju. Dodajmo još na kraju ovoga razgovora da će se spomenute obljetnice o kojima smo razgovarali s nadbiskupom Hočevarom, poštovani slušatelji, a to su 75. godina njegovog života, 20 godina nadbiskupske službe u Beogradu, 25 godina od enciklike Ut unum sint i 60 godina Papinskog vijeća za jedinstvo kršćana obilježiti 11. i 12. studenog. 11. studenog u 18 sati misom u katedrali Uznesenja Blažene Djevice Marije u Beogradu i 12. studenog studijskim danom o ekumenskoj enciklici i obljetnici Papinskog vijeća. U sve to bit će javnosti predstavljena i izložba fotografija koja prikazuje ekumenska nastojanja nadbiskupa Hočevara. Za kraj ostavljamo još jednu zanimljivost koja sažima sve ove ideje i nastojanja nadbiskupa Hočevara oko jedinstva kršćana. Naime, znate li da u uredima Papinskog vijeća za promicanje jedinstva kršćana u Vatikanu stoje dvije slike, Petra i Andrije, slike predstavnika katolika i pravoslavnih. I ta naša trajna želja da zaista onako kao što je Isus molio, budemo jedno. Hvala vam na pozornosti.